Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje kao jedan od domaćina da vas pozdravim u ime naše Banja Luke. Postoji ona čuvena jedna izreka koja kaže da gradovi i mjesta pripadaju onima čiji su tu spomenici, svetinje i bogomolje. Sudeći po tome, danas je više nego jasno da Banja Luka pripada svima. Čestitam danas svima nama na ovom jednom važnom i velikom događaju, rekao bih dugo očekivanom datumu, kada danas ova prelijepa bogomolja otvara svoja vrata. Ja želim da mnogo godina, decenija i vijekova bude na molitvenu upotrebu svim vjernicima islamske vjeroispovijesti. Mi vjernici u svojim bogomoljama uznosimo i pronosimo molitve Bogu kako bi nam Bog dao snagu za svakodnevnicu i da možemo nositi ono životno breme koje jednostavno život stavlja na naša pleća. A životno breme naroda koji žive na ovim prostorima jeste i mjeri se u tome, u našoj snazi da pogledamo jedni druge i da oprostimo jedni drugima ono što se može oprostiti. A ono što mislimo da se ne može oprostiti, neka svako od nas po još jednom ode u svoju bogomolju i zamoli Boga za dodatnu snagu, da shvatimo da živjeti zajedno nije samo moguće, nego i lijepo. I drago mi da smo danas ovdje okupljeni u našoj Banja Luci. Najljepše što je čovjek kroz svoju istoriju svijeta, čovječanstva, svjetske civilizacije gradio su svetinje, bogomolje i mostovi. Dokaz jeste upravo ova bogomolja koja je zaista prelijepa, ali ona danas nije samo bogomolja, ona je i most. Kako? Bogomolja je zato što ćete se ovdje Bogu moliti, ali ona je most zato što ona posljednja džamija koju su morali obnoviti da bi postali bliži jedni drugima, da bi se povezali, ali da bi bili bliži Bogu. Jer ne vjerujem u čovjeka koji ruši svetinje i bogomolje. Ne vjerujem u vjernika koji nema poštovanje, ne prema tuđoj svetinji, nema tuđe svetinje. Sve su svetinje naše, ima svetinje drugih. Danas kao Srbin pravoslavac na treći dan Vaskrsa, drago mi je što mogu danas biti ovdje i poslati poruke mira, ljubavi, tolerancije i međusobnog poštovanja. I da sa ponosom kažem da je Banja Luka završila jedan važan zadatak. Obnovila je sve džamije, sve katedrale i sve crkve. I to je Banja Luka. Da svaki čovjek ima svoje pravo na vjeru, svoju slobodu. I kada sam čuo da je poneki autobus otkazao dolazak, eto bojeći se, hoće li danas biti bezbjedno. Moram da kažem da Banja Luka ima toliko ljubavi da može da izvozi u one gradovi i opštine ako imaju manjka. I opet će imati puno ljubavi da dijeli. To jeste Banja Luka. Tako da, evo vidite da je ovo jedan otvoren grad i da su zaista svi dobrodošli. Želim da nešto kažem i glavnom imamu koji se obratio ovdje prije mene. Ja sam bio prije godinu dana ovdje. I on me doveo malo da mi sve ovo pokaže. I onako, kako on ima veliko poštovanje, ali ko malo stiljivo, on mene pita, joj gradonačelniče, pa trebalo bi malo neki trotoar obnoviti. Vidim da je malo stiljiv ko, Bože, hoću li ja to prihvatiti? Rekao, naravno da ćemo sve ove trotoare da sredimo i uredimo, da ovo zaista bude ovako prelijepi dio Banja Luke. To je naše opredjeljenje. A onda kada su me jednom pred kraj prošle godine, već kada je budžet bio pri kraju, negdje mi moji saradnici rekoše da nešto na Ferhadiji, ko malo ima problema s krovom pa bi mogla prokišnjavati, a moji saradnici nisu znali šta njima reći jer ima dovoljno novca u budžetu. Ja kažem, vjerujte, ako zafali, dao bih i od sebe, ali nijedna svetinja bogomolja ne smije ni da prokišnjava, ni da joj nešto fali. To mora biti naše opredjeljenje. I želim da ova poruka danas iz Banja Luke se čuje cijelom zemljom i cijelim regionom i da pokažemo kakvi zaista možemo biti. Jedan veliki francuski pisac je rekao na kraju 20. vijeka, strašnog vijeka, taj 20. vijek i mi smo osjetili. On je rekao, nakon svih stradanja koja su se desila u svijetu, ali među nama ovdje, on je rekao, ako 21. vijek ne bude religiozan, neće ga ni biti. Ja želim da 21. vijek bude religiozan. Da svako od nas u svojoj vjeri traži Boga, istinu, pravdu, ljubav, oprost i snagu. Da svako od nas uradi šta može on, a ne da gledamo šta je drugi uradio i šta nije, pa da to bude izgovor da ja ne uradim. Evo, nek ovaj 21. vijek bude vijek u kome ćemo tražiti bolje prvo od nas samih, a kada to uradimo, onda pogledajmo i druge. Dobrodošli u našu Banja Luku i drago mi je da ovdje prisustvujem i neka ovaj događaj i ova svetinja i bogomolja bude na mnoga ljeta. Žive, zdravi bili i hvala vam.